Počinje Dnevnik, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ostanite s nama, evo što izdvajamo. Projekt osječkih IT stručnjaka. Vukovarski studenti proučavaju ljudsko tijelo s pomoću virtualne stvarnosti. A na Vukovarskom veleučilištu u sklopu studija fizioterapije ljudska anatomija više se neće izučavati samo iz knjiga. Tajne ljudskog tijela studenti će otkrivati s pomoću najnovijih svjetskih tehnologija, koristeći se naočalama za virtualnu stvarnost. Uz pomoć osječkih IT stručnjaka razvili su sustav koji olakšava svladavanje gradiva, a samu nastavu čini zanimljivijom. Dosad se o anatomiji ljudskog tijela učilo iz knjiga. Danas se 752 mišića ljudskog tijela proučavaju ovako. Studenti su očekivano oduševljeni. Puno je lakše se pamti nego knjige, papiri, to, tako da lakše ulazi, tako da se može puno razvijati. Zapravo jako realno, u drugom prostoru, druga dimenzija, zanimljivo, nešto novo na našem fakultetu. Proučavanje ljudskog tijela s pomoću virtualne stvarnosti na Vukovarskom veleučilištu uvodi se u kolegijima anatomije i kineziologije. Ja vjerujem da će ovo biti njima jedno veliko olakšanje u njihovom učenju, zato što će odmah vidjeti nekakvu primjenu pokreta na određene mišiće. Suvremenijim pristupom nastavi zadržava se interes za upis studija fizioterapije, a studentima je učenje lakše i zanimljivije. To je neminovno. Mi moramo obrazovanje, pristup, učenju i podučavanju približiti mladim generacijama koje svakodnevno koriste tehnologiju u svojim životima. U budućnosti planiramo da i našim ostalim studentima, dakle studentima upravnog studija i studija trgovine, omogućimo također da koriste taj program, odnosno da simulaciju virtualne stvarnosti koriste svi naši studenti. Projekt je rezultat sve prepoznatljivije osječke IT scene. Kad je riječ o virtualnoj stvarnosti, prate svjetske trendove. Naše tvrtke rade već za van naveliko i Hrvatska je dosta na mapi po pitanju IT svijeta i sve, ali ovo je trenutno nešto zaista novo. Trenutačna stvarnost uz onu virtualnu u ovom slučaju čine se dobitnom kombinacijom za bolju budućnost.